control. I pozdrav svima ljudi, moj ime je John, da osvijemo da znam kasi je prvi tutorial na kanalu, pokazat ću vam kako da napravite 3D Minecraft skin u Sim 4D. Znači, za to sam trebati naravno snima 4D, nemojte od mene tražiti link na YouTube-u i u deskripciji vam ne mogu da ostavim, nego tražite na Facebooku, a nemojte sad svi kod nas na civilosti na Facebooku tražite od mene link. A ako baš ne možete naći, možete skinuti, to program se kupio, vi možete skinuti sa PRB-a ili Kessa ili ali ako baš ne možete naći, tražite od mene link. Ali nemojte na YouTube, nego samo na Facebooku. I to što rekoh, za to će vam trebati, znači 4D i Frost Minecraft Rig. Idete onda i vaš običan skin, naravno. I sedete, kao ćete ovdje, i upalite Higgs Lightroom. Znači, kada upalite Higgs Lightroom, ja sam malo požurio, idete File, Open. Nadam se tamo da ste sačuvali. I evo ga, Higgs Lightroom, to sam upalio da bit će upaljeno. E sad, evo ga ovo, Frost Minecraft Rig 5 4D. I sad samo knutite tu. Pojavit ćemo svako, knutite adapta. I evo ga. Sad, odmah idete ovako pet na options. Ovako, isključite mu oba oka, onda pupils, to sam, koliko ja znam, ovdje, znači, zenice. E sad, vi idete do ovdje, ja se da li imate head second layer, koji second layer imate, znači ja imam glavu i desnu ruku. I sad kad to sve završili, idete ovdje, nađete ovako skin, okej, ih možete uključiti. E sad, evo ovdje skin, idete tu. I sad nađete vaš skin, gdje ste ga sačuvali, možete ga naći od ova skin i sam ga skinuti. I evo meni je ovdje i eto ga. Sad. Sad pomagate poz, znači uzimete neku ruku, na primjer, ovako, onda ovu ovako, sad pomagate ovako da rotirate, na primjer, ovdje, pa ovu uzmete ovdje, stavite je ovdje, sad zarotirate ovako, tako na primjer, i sad samo noge pomjerite. Na primjer, ovako, ja ću ovdje staviti nogu jednu, a drugu ću ovdje ovako. Evo, na primjer, ovako, izvinite sad ako sam pevila što sebi. I sad idete, ovako idete tu, idete ovako kroz dole. I sad imate ovako tools, imate ovako ovdje helmet, pa kao da li hoćete da imate helmet, često. To sam sve, dobro, ajde pokazujem vam to. Ali snajte se vi, snajte se imate 5.0 armor, da podijete svašta. Znači bude iron i tako to. I sad, ja ću desnu ruku, znači imate ovako za desnu ruku i za levu ruku. Evo ja ću sword, iron, desnu ruku. Sad ja ću, pošto ja volim ovako da čekiram sword, ovako čekiram sword i mogu da ga pomerem. Sad ću rotate tool, pa ovako nekad stavim. Ovako. I ovako ga pomerim. I ovo da ga opet ovako pomerim. Sad ovako. Još malo ga ovako. Rotiramo. To je savršeno. I evo. Sad ću da provam da se ne sredim. Evo, može ovako. I evo, ovako sad možete cape
čekirat. E sad, ne znam kako napravim onako cape, kao da... Cape onako kao da on krivuda, cape kao... Tako, nemojte se ljutiti. I sad, evo ga, to smo završili. Sad ako vi imate cape, na primjer, skinite ga sa nekog sajta, naćete li snaćete se vi. I sad, ovo je mnogo bitno da ne zaostaje ovako ova ruka tu. Znači da ne zaostaje. Nego da je ponovite malo ovako. Vidite, sad to mnogo lepše izgleda. I sad, znači, cape, kao što sam rekao, možete raditi s njim šta hoćete. Znači, ono, tako imate window, imate svašta da radite sa njim. I evo ga, ja ću, na primjer, sad stavim ovako. Idete ovdje, render settings, idete ovako, stavite ovdje vid 2560 i height 600, resolution 72, ovo sve je 6130, nema fn, i idete na save, ovdje pitate kako se zove, ja ću zole, isti klinac. Idete sad, nešto ga sačuvate, ja ću naravno površinu. I sad ja ću stopirati video, sad morate ovdje da ga kliknite ovdje i to će radi render to picture viewer. I sad ja ću da pauziram video pa mi se vidimo za koji trenutak. I evo ga ljudi, završio se render. Znači, to je bilo to za ovaj deo klipa, znači... Zaboravio sam da kažem, evo on je na sirenu desktop, možete isključiti sve i sirenu. On je sejvan na desktop, vidite sve kao deo. I sljedeći deo ovog klipa će da bude kako napravite thumbnail, na primjer za klip. Pa će biti tako da logo, banner i tako dalje. I evo, na primjer ovako sam ja napravio jedan banner, to je ovom drugu. Vidite. I eto. Dajte me u Skype ako hoćete, evo ovdje, imate, bit će vam i skriptine. Ja ću staviti samo na, da me ne sporaju, da ću me nekako snimiti. I, da, ovdje sam bio, da ovdje snimiti. I, to je bilo to za ovaj dio klipa, nadam se da ako jeste ostavite like, share i subscribe. Za još ovakvih klipova, naravno, posle ovog snimam još jedan klip, to je kako u Photoshopu deo, nekima teže, nekima lakši. I eto, to je bilo to za ovu epizodu, nadam se da ste gledali, sve sam rekao i ćao!